samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Pun mjesec u vagi, uticaj do sredine aprila, pravde i praštanje. Astrolog Irena Dumančić-Baranja. Svaki pun mjesec je prilika da nešto promijenimo u svom životu, ovisno o znaku gdje se taj mjesec događa. U četvrtak 6. aprila očekuje nas pun mjesec u vagi koji je vezan u simboliku partnerstva, braka, dobrih odnosa s drugim ljudima, ljepote, sklada, harmonije, dobrog ukusa, estetike, umjetnosti, muzike, diplomatije i pravde. Ovaj pun mjesec može nam pomoći da pronađemo partnera, bilo ljubavnog ili poslovnog, te da uđemo u ozbiljnu, kvalitetnu i dugotrajnu vezu. Ako smo već u vezi, onda možemo raditi na skladnom odnosu s partnerom. Također možemo raditi na tome da u naš život uđe ljepota, sklad, mir, harmonija, ljubaznost, šarm, neodoljivost i zavodljivost. Brinimo o sebi i u svom izgledu, razvijamo umjetničke vještine, uživamo u muzici, plesu, slikarstvu, uređenju doma, svemu što unosi ljepotu u život. Povezujemo se s diplomatskim vještinama, te tražimo način da mirno rješavamo svađe i sukobe. Ukoliko smo u neprijateljstvu s nekim, sada je prilika da se pomirimo. Također je dobar period da se započne s rješavanjem nekog pravnog pitanja ili sudskog procesa. Venera koja vlada znakom vage je u biku, u znaku u kome se, pored vage, najbolje osjeća, pa je ovaj pun mjesec izrazito sretan i povoljan. Vaga je znak pravde i mira, a praštanje je jedan od oblika otpuštanja teških i negativnih energija unutar nas sami, pa opraštajući drugome i sebi oslobađamo se od tereta. Praštanje ne znači žrtvu, već vaga traži pravdu. Prije oprosta možemo nekome vratiti istom mjerom. Mi smo ogledalo, kako drugi prema nama, tako i mi prema njima. Ali ako smo spremni za bezuvjetan oprost, dakle da oprostimo bez da vratimo učinjenu nepravdu, možemo i tako postupiti ako smo unutar srca i duše spremni za to. Ako to znači da smo stvarno oprostili, te da se ne vraćamo na stare rane i osjećaj žrtve da nam je nepravda nanešena. Dokle god nas nešto boli i smeta, nismo oprostili, niti dobili pravdu. Kako je vaga znak koji teži potpunom skladu i harmoniji, ovaj pun mjesec balansira sva naša tijela, fizičko, emotivno, mentalno, psihičko i spiritualno. Dobro je raditi vježbe kojim uravnotežujemo sve čakre. Vaga je zračni kardinalni znak vezan uz umjetnost i ljepotu, pa se za magijski proces privlačenja želje u život koriste zvuk, mantre, bajalice, ples, pjesme, slikanje, crtanje, jandre i cvijeće. Od božanstava se prizivaju božice Venera za ljepotu i umjetnost, Hera, Freja, Isis za skladne partnerske odnose, Mat, Temida za pravdu i uspjeh u parnici i pravnim i diplomatskim poslovima. Za mirno rješavanje sukoba i mir među neprijateljima priziva se božica mira Irena. Pošto je razdoblje ovna, dobro je prizvati i povezati se s Marsom koji će dati adekvatnost, pokretljivost i jaku ambiciju da se ponašamo u skladu s našim ambicijama. Magijska privlačenja partnera u život.
Kada radimo na nekoj tehnici privlačenja partnera u svoj život, manifestira se općenito partner i njegove poželjne osobine, ali nikada konkretna osoba, jer tada ulazimo u sferu slobodne volje druge osobe. A i zašto bi željeli nekoga ko nas neće? Ako je tako, poradite radije na samopouzdanju i samopoštovanju. Uzmemo dvije svijeće, najbolje zlatnu koja će predstavljati muškarca i srebrenu koja će predstavljati ženu. Na svijeće urežemo simbole, sigle, svoje inicijale u skladu sa ciljem. Svijeće premažemo sa uljem najbolje ružinim, jasminovim ili uljem đurđice, vezano za naš cilj koji je ljubav i partnerstvo. Svijeća se premazuje od polovine svijeće prema gore, a zatim od polovine prema dole. Na svijeću koja predstavlja nas stavimo i malo naše DNK, na primjer malo pljuvačke. Svijeću možemo također položiti među bilje i malo ih posuti biljem, laticama, bosiljkom, metvicom i lavandom, bilje za ljubav. Cijelo vrijeme dok smo u procesu i radimo sa svijećama imamo magijski fokus na cilj. Kad smo ukrasili svijeće, jako smo usmjereni na cilj i izgovorimo ga, ako možemo, na glas, te ispaljujemo namjeru u svijeću na način da ih upalimo. Kad smo upalili svijeće, primaknemo ih jedno drugoj, jer to pečatira privlačenje partnera u naš život. Primaknute svijeće puštamo da izgore do kraja. Ako ne izgore odjednom, možemo ih ugasiti pa ponovno upaliti. Gasimo gasilom ili prstima. Kad izgore do kraja, ostatak voska zakopamo u zemlju ili bacimo u neku tekuću vodu. Sretno. Astrolog Irena Dumančić Baranja. Treća dimenzija. Hvala što ste uz nas. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.